sve dosadašnje pandemije, ptičja gripa, svinjska gripa, SARS-1, SARS-2 i brojne druge, započete su medijski usklađenim kampanjama straha. Jedni te isti kvazi znanstvenici uz veliku podršku mainstream medija predviđali su desetine miliona mrtvih. Stvarna smrtnost se mjerila u promilima i ljudi su se vrlo brzo prestali bojati, te su kvazi pandemije brzo i nestale. Svjetska zdravstvena organizacija, koja je najveći promotor kao ove pandemije, COVID pandemije, tako i svih ranijih, naučila je dosta toga na prošlim pogreškama. I sada je shvatila što je sve potrebno učiniti da bi se prosječno opasna bolest mogla proglasiti svjetskom ugrozom. Za stvaranje uspješne pandemije bilo je nužno promijeniti dosta toga u odnosu na ono što je bilo prije. Prvenstveno, bilo je potrebno promijeniti definiciju pandemije. Nakon toga je bilo potrebno promijeniti način utvrđivanja bolesnih. Treće, način utvrđivanja smrtnosti. Za simptome te kvazi opasne hipersmrtonosne bolesti bilo je potrebno najaviti i proglasiti sve obične simptome, šmrcanje, kihanje, to su sve bili simptomi, znači najopasnije bolesti na svijetu. I ono što je bilo najvažnije, peto, ukinuti u potpunosti dijalog i ljudima koji imaju drugačije mišljenje u potpunosti onemogućiti pristup medijima, društvenim mrežama i u potpunosti ukinuti dijalog. Vi kada ste pratili različite dnevnike i čitali različite medije diljem svijeta, to su bile potpuno iste rečenice. Što nas je spašavalo u svim ranijim pandemijama? Svaka država u svojem zakonu o zaštiti zdravlja imala je odredbu da se u slučaju smrti od zarazne bolesti obvezno mora provesti obdukcija. Znači, prvi cilj njihov je bio ukinuti obdukcije u cijelom svijetu. Sve države članice su ukinule provođenje obdukcija. Niti jedna obdukcija nije provedena. U Hrvatskoj je provela jedna, jedina, i to institut koji nije do tada proveo u cijeloj povijesti niti jednu drugu. Drugo što je bilo potrebno, promijeniti definiciju pandemije. Izbačen je pojam smrtnosti. Dakle, prije se tražila velika smrtnost da bi se uopće mogla proglasiti pandemija. Sada je samo da je bolest raširena, kao prehlada. Pola svijeta ima prehladu, to je pandemija. Način utvrđivanja smrti morali su prebaciti sa obdukcija na PCR testove. Na nešto što možete potražiti, znači svako ljudsko biće u svakom trenutku u nosnici ima nekoliko stotina do nekoliko tisuća virusa. Da li prisutnost virusa u nosnici znači bolest? Ne. Ali vi ćete svaku bolest. Pa smo imali one tragikomične situacije gdje su ljudi pogibali u prometnim nezgodama, vođeni pod umrli od COVID-a. Znači, to su istiniti događaji. I kao što sam rekao, dakle, najbitnije je bilo unijeti strah među ljude. Vi kažete, znači, strah je bio, znači, COVID je bolest ako kašljete, kišete, ako imate povišenu temperaturu. Uveli ste strah. Strah ljudima oduzima imunitet. Znači, što mi moramo vratiti? Da bismo uopće imali ikakvu šansu za borbu protiv sljedeće pandemije, koja će sigurno doći. Jer šta pandemija daje? Pandemija daje neslučajnu moć, kakvu niti jedan rat vam ne može dati. Vi dobijete moć nad 7 milijardi ljudi, nad gotovo cijelim čovječanstvom u roku mjesec dana. Takav rat na svijetu ne postoji. Niti nuklearni rat vam ne daje takvu moć. Pandemija je oružje koje će se iskoristiti ponovno. Svaki od nas se mora zalagati u svojoj državi da ne dopustimo nikakvo uvođenje i proglašavanje pandemije od Svjetske zdravstvene organizacije, koje je dokazatni promotor
nepostojećih pandemija, znači svinska gripa, ptičja gripa, mi da, kad bismo sad proveli obdukcije, pa vidjeli bi da nije ni 1% preminulih od COVID-a. Da su ljudi umrli od srčanih udara, moždanih udara, od starosti. Znači, prosjek umrlih u Hrvatskoj od COVID-a muškaraca je bio 77 godina, a bez COVID-a 75 godina. Pa to je ridikulozno. Znači, moramo se boriti. Obdukcija, obdukcija. Obdukcija će zaustaviti i sljedeću pandemiju kao što bi zaustavila i COVID. Hvala.